Lijepo vas od srca pozdravljam i htjela bih napraviti drugi dio ove male teme o koleriku. Nije koleriku, znate, lako. Često puta se njegovo ponašanje gleda kao dječje, kao neadekvatno, kao smiješno, kao pretjerano, pa čak i kao da treba ozbiljnu pomoć. Toliko je zapravo neko sa tim ponašanjem uvrijeđen ili iznenađen. Ja se sjećam jednoga događaja u kojemu je jedna draga osoba koja je mene slučajno srela u jednom okolnostima u kojima sam ja bila mlada majka, a neki su se mladići, budući da su vidjeli da držim kćer za ruku, htjeli malo sa mnom i sa mojom kćeri pošaliti, malo me, kako bi se reklo, dovesti u neugodnu situaciju jer je tu bila neka maca i onda su oni počeli mojoj kćeri govoriti: a neka ti mater uzme ovu macu za doma. Moje tadašnje stambene prilike nisu bile takve da bi se mogla uzeti nikakva maca i ja sam bila skoro tako u nebranom grožđu, nisam znala šta ću. Moja kćer se bacila na pod i tako, baš je bila jedna takozvana situacija. To je bila dječji protest, a ne njena kolerična reakcija, ali je sličila na to kako se možda neobično kolerici znaju ponašati. I tuda je prolazila jedna starija gospođa i vidjela mene u toj nedoumici i prišla mojoj kćeri i rekla: mala, a pogledaj gori onu tičicu. A ma se kćer digla, išla gore tražiti, a di je, a kako, je li odletila? I kad smo se mi poslije nekog vremena, prvo smo se dekoncentrirali, odnosno obratili pozornost na nešto drugo što je puno zanimljivije. Moja kćer uvijek volila životinje i onda sam ja poslije nekog vremena, možda je prošlo i sat vremena, hodala s njom dalje od toga mjesta i ona mi je sama spontano rekla: mama, jesi vidjela kako sam se išporkala, a sve zbog one glupe mačke. Dakle, ona je nakon nekoga vremena procesuirala situaciju, shvatila da je haljinica prljava, shvatila je da se bacila na pod i razumjela je možda i mene i to da ne možemo imati mačku tamo gdje tada smo živjeli i tako. Dakle, jedno vrijeme koje je potrebno nakon žestoke reakcije koji put bude takvo da osoba koja je tako reagirala može shvatiti šta se to dogodilo i može u nekom smislu popraviti, razumjeti, čak i kad nije baš odrasla osoba i pametna kako će poslije biti. Možemo razmišljati o koleriku i o koleričnoj reakciji i na takav način da razmišljamo da se može u tome trenutku ili neposredno nakon te reakcije dekoncentrirati, obratiti pozornost na nešto drugo i na taj način zapravo popraviti situaciju. A možemo možda i naknadno čitavu situaciju proraditi, ponoviti je, da tako kažem, ispričati je ponovo onakvu kakva je bila, a onda u tu situaciju ubaciti, kako ja to kažem, novi scenarij. I u tom novom scenariju dolazi neki drugi događaj koji mijenja zapravo raspoloženje onoga ko je imao žestoku ili imala, naravno, žestoku reakciju. Pokušajte to napraviti, mislim da ćete puno pomoći i koleriku i sebi. Lijepo vas pozdravljam.